čitamo sljedeći ciklus, pozdrav svima, iz antologije, znači sabranih pjesama Ivana Hercega pod nazivom Duhovi iz Zlatne omče, a izbor je iz zbirke Noć na asfaltu koja je objavljena 1996. godine. Sedlo u kojem lutam. Dirala sam kipove i malo sedlo u kojem lutam. Kažeš u napukloj noći. Čekala sam i pravu smrt. Čekala sam samo da me tražiš, uplašiš me i ostaviš. Kao početak nemira koji traje. Ljudi zaboravljaju poruke koje govore o malim odlomcima tuge. Trebam tvoj vid. Obnavljam sve u tajnom pohodu, svemir prašume. Plaši me pitanje podcrtano prošlošću. Što hoće taj čovjek? Vozači oblaka. Hej, čiji je stih koji darujem tebi, koji izgovaraš prije jutarnjeg poljupca, sa snom u lijevom i desnom oku? Samo vozači oblaka znaju za nedodirljive postaje, nikako obični vojeri. Oni rađaju mladost. Tijelo traži točku, pa točka postane samo. Naljuti se, pa se smiri i kaže volim te i umre, sa snom u lijevom i desnom oku koji tren prije jutarnjeg poljupca. Jesam li ti mladost udahnuo ili? Slobodna šuma. Što je danas u tvojoj glavi? Oči su ti pune dubine, fantoma, crkava, ulica i zooloških vrtova. Bojiš li se? Najjednostavnije je otići iz grada i tražiti šumu da bi se izgubila. Kažeš li mi ime životinje u kojoj ćeš se pretvoriti i ja ću izabrati bjesnilo. Doping. I dok se tako ljuštiš u zrak, znaš li zašto otmjeni svodnici trate tvoju sjenu? Crvena usta, ludost, sude kao napadači i pljuckaju vrijeme, sve dok ne skuže tvoj nemirni poljubac, ili kad ga nema, bez uobičajene ljutnje, pogledaju se i kažu jebem ti koji bed. Kuća za umiranje. Jednom bit će žena u crnini, obična i nevidljiva, poput svakodnevne šutnje. Djeca će ići u školu, ručak uvijek biti na vrijeme, a ti ćeš noću dugo čekati sunce. U intimnom dnevniku na stranici preslikanoj iz snova, začuđena, naći ćeš poruku. Gore visoko nudim ti jabuke na plavoj bačvi i glazbu prepunu nestajanja. Kažu da postoji kuća za umiranje. Evo, za kraj. Plavi grad, crni baloni. Ljudi viđaju te kao damu bez lica. Čude se i govore, sigurna je grešnica. Oduvijek je takva, da joj barem moja žena sliči, a onda odlaze i zaboravljaju. Crvene su noći u plavom gradu i znam da u njemu ću najljepše uočiti tvoju nevidljivost. Napuhat ću na veliki balon, u njemu ćemo se ponovno roditi, bit ćeš obična bjegava kujica s rascvjetalim spolovilom umjesto glave i uzalud ćeš lajati. Rijetki su u nas tamnoputi pučani, ima tek crnih balona. Bit ću običan bijeli gospodin s otvorenim okom umjesto glave i uzalud ću mrmljati. Zašto je opet tako tmurno, a svi nekako drugčije?